Pozdrav! Moje ime je Ana Erceg i radim u radio grupi Laboratorija za astročestičnu fiziku i astrofiziku na Institutu Ruđer Bošković. Naša radio grupa ima 6 članova: Vibora, Lanu, Ivu, Luku, Andreju i mene. Mi se bavimo proučavanjem radiosignala iz naše galaksije Mliječni put. Oni nam pomažu otkriti što se to nalazi u prostoru između zvijezda. Ako pogledate u noćno nebo za vrijeme vedrih noći, možete vidjeti prizor kao ovaj na slici. Nebo prepuno sjajnih zvijezda. Ali jeste li se ikada zapitali, ima li ičega između njih? Prostor između zvijezda uglavnom je ispunjen jako rijetkim plinom. Pitate se koliko rijetkim? Pa u 1 cm kubnom svemira možemo pronaći 1 atom. Za usporedbu, u vašim sobama u 1 cm kubnom možemo pronaći čak trilijun atoma. Ako još uvijek ne možete pojmiti koliko je taj plin zaista rijedak, pogledajte ovaj primjer. Zamislite da uzmete nekoliko litara vode. Tu vodu zagrijete i na taj način pretvorite u paru. Zatim, parom koju ste dobili ispunite volumen koji odgovara volumenu cijele naše Zemlje. Tako ćete dobiti plin gustoće međuzvjezdanog plina. Ipak, u ogromnom volumenu naše galaksije tog plina ima jako puno. On tvori značajan postotak mase galaksije. Plin nije jedino što možemo pronaći u prostoru između zvijezda. Taj prostor ispunjen je i zvijezdanom prašinom. Sve ono što se nalazi u prostoru između zvijezda jednim imenom nazivamo međuzvijezdana tvar. Pogledajmo sada pobliže koji su to sastojci koji čine međuzvijezdanu tvar. Ovo je naša galaksija, Mliječni put. Većina sve međuzvijezdane tvari i svih zvijezda, kao što vidite, nalazi se u tankom disku. U prostoru iznad i ispod tankog diska, odnosno u galaktičkom halovu, čini se kao da nema puno toga. Ali, ako iskoristimo radioteleskope da bi pogledali našu galaksiju, možemo vidjeti da taj prostor nije prazan. Kakav je to materijal koji ispunjava našu galaksiju? Najvećim dijelom tu se radi o vodiku, i to najobičnijem neutralnom atomu vodika. Jedan atom vodika sastoji se od 1 protona i 1 elektrona koji oko njega kruži. Na slici je sav neutralni vodik kojeg vidimo u našoj galaksiji. Iako se najveća količina neutralnog vodika nalazi u galaktičkom disku, njegova količina u halovu svakako nije zanemariva. Na ovoj slici možemo vidjeti još jednu zanimljivu stvar. To je vodik koji dolazi iz 2 male galaksije koje prate Mliječni put, velikog i malog Magellanovog oblaka. One su, kao i naša galaksija, prepune neutralnog vodika. Neutralni vodik najobilniji je element ne samo u našoj galaksiji, nego i u ostatku svemira. Ako su uvjeti povoljni, odnosno ako je dovoljno hladno, atomi vodika moći će prići dovoljno blizu jedan drugome da bi se spojili u molekulu vodika. Nakupine molekula vodika predstavljaju najhladnija mjesta u galaksiji koja su odlična za nastanak novih zvijezda. Jedno od takvih mjesta su stupovi stvaranja. U ovakvim rodilištima zvijezda iz hladnog molekularnog plina i prašine mogu nastati nove zvijezde. Često, gdje ima molekularnog vodika, ima i prašine. Čestice prašine veće su od običnih atoma i molekula vodika. One se sastoje od velikih, kompleksnih molekula i nepravilnih su oblika. Prašina jako dobro upija svjetlo zvijezda. Kao što na Zemlji oblaci zaklanjaju sunce, tako u svemiru oblaci prašine zaklanjaju svjetlost drugih zvijezda. Na slikama objekata iz galaksije oni se obično pojavljuju kao sjene. Istu stvar vidjet ćemo ako pogledamo u noćno nebo uz pomoć optičkog teleskopa koji može vidjeti istu valnu duljinu kao naše oči. Ako želimo vidjeti detalje oblaka prašine i vidjeti ih u njihovoj punoj ljepoti, moramo se poslužiti teleskopom koji vidi u infracrvenom dijelu spektra. Jedan takav primjer prikazan je na ovom videu. Isprva, u vidljivom dijelu spektra, oblake prašine vidimo samo kao sjene koje zaklanjaju svjetlo zvijezda iz pozadine. Zatim, kada pogledamo u infracrvenoj svjetlosti, otkrivaju nam se sitni detalji tih oblaka koje prije nismo mogli vidjeti. Osim što zvijezde svoj život započinju u međuzvijezdanoj tvari, one ga tamo i završavaju. Kada zvijezde 10 puta veće nego naše sunce potroše sve svoje gorivo, one eksplodiraju u obliku snažnih eksplozija supernova.
Eksplozije supernova oslobađaju ogromnu energiju u obliku zračenja. To zračenje iz atoma neutralnog vodika može izbiti elektron. Na taj način stvaraju se ionizirani atomi vodika koji se zapravo sastoje samo od protona. Manje zvijezde, kao što je Sunce, ne završavaju svoj život tako eksplozivno. Bez obzira na to, mogu stvoriti dovoljno energije da bi izbacile elektrone iz vodika i tako ga ionizirale. Kada zvijezde veličine Sunca potroše sve svoje gorivo, one počinju pulsirati i sa svakim pulsom otpuhuju slojeve sa sebe. To otpuhivanje nazivamo zvijezdanim vjetrom, a tako nastale oblike planetarnim maglicama. Jedna takva maglica je maglica mačje oko. U njezinom središtu nalazi se ostatak zvijezde, a oko njega nalazi se sav materijal koji je zvijezda izbacila. Materijal najbliži zvijezdi je najtopliji i stoga ioniziran. Kako se materijal otpuhnut sa zvijezde udaljava od nje, tako se i hladi. Postaje neutralan, a nakon dovoljno vremena počinju se stvarati i molekule i prašina koji predstavljaju novi materijal za stvaranje zvijezda. Smrt zvijezda samo je početak nastanka novih. U hladnim oblacima plina i prašine materijal se skuplja i stišće sve dok ne dosegne dovoljnu gustoću i toplinu da se unutar njega pokrenu nuklearne reakcije. Tada nastaje protozvijezda. Okolni materijal koji nije iskorišten za stvaranje zvijezde bit će iskorišten za stvaranje planeta. Čestice prašine i molekule iz diska oko protozvijezde međusobno se privlače i sudaraju i tako, malo po malo, nastaju sve veće i veće nakupine koje na kraju postaju planeti, planetoidi ili prirodni sateliti. Upravo na takav način nastala je i naša planeta Zemlja na kojoj se razvio život, pa onda i mi ljudi. Sav materijal od kojeg je stvorena Zemlja na kojoj živimo, pa i mi sami, nastala je kroz ovaj proces recikliranja tvari u svemiru. Zato je poznati američki astrofizičar Carl Sagan i rekao da smo svi mi stvoreni od zvijezdane prašine. Mi u radiogrupi Astrolaboratorija Instituta Ruđer Bošković nastojimo saznati kako svi ovi sastojci međuzvijezdane tvari međudjeluju i kako su povezani s događajima i promjenama u našoj galaksiji. Velika poveznica između svih sastojaka koje ste u ovom videu upoznali je magnetsko polje. Magnetsko polje prožima prostor između zvijezda u cijeloj galaksiji, ali ono je izrazito slabo. Čak 100 milijuna puta slabije nego magnetsko polje običnog magneta za frižider koji svi imate doma. No ono igra jako bitnu ulogu u procesima koji se odvijaju između zvijezda. Odgovore na pitanja koja imamo o magnetskim poljima i međuzvijezdanoj tvari tražimo uz pomoć promatranja radioteleskopa LOFAR. Radioteleskop LOFAR sastoji se od puno malenih antena spojenih u velike stanice koje se sve zajedno kao jedno veliko radio oko usmjeravaju u svemir. Iako je središte LOFAR-a u Nizozemskoj, njegove stanice raspoređene su po cijeloj Europi. Takav teleskop, koji koristi puno različitih i ponekad vrlo udaljenih antena kao jednu, zovemo interferometar. Mjerenja radioteleskopa LOFAR izrazito su visoke osjetljivosti i omogućavaju nam da pratimo najrjeđi plin u našoj galaksiji i magnetsko polje kojim je taj plin prožet. Na taj način možemo bolje razumjeti raspodjelu sastojaka međuzvijezdane tvari i magnetskog polja, što nam može otkriti kako događaji kao što su na primjer eksplozije supernove utječu na raspodjelu tvari u galaksiji. Sada znate da prostor između zvijezda nije prazan, već je ispunjen rijetkim plinom i zvijezdanom prašinom iz koje nastaju zvijezde, planeti, pa i mi sami. Ako vam ovaj video nije bio dosta i želite saznati još više o svemiru, pozivam vas da pogledate videe koje su pripremili drugi članovi našeg laboratorija. Sa Martom i Krešimirom možete otići na putovanje po Mliječnoj stazi, a sa Lanom možete saznati odgovor na intrigantno pitanje možemo li surfati na gravitacijskim valovima.